dugih čekanja u redu i tumbanja željenih proizvoda od police preko kolica do pokretne trake, mnogima se diže kosa na glavi već pri samoj pomisli na odlazak u trgovački centar. Međutim, taj proces već danas može biti bezbolniji zahvaljujući korištenju tehnologije radiofrekvencijske identifikacije. Riječ je naime o tehnologiji koja putem radio valova omogućava beskontaktnu identifikaciju onih predmeta koji na sebi imaju oznaku, to jest tag s čipom. Istaknuto je među ostalim na trećoj RFID konferenciji Back to the Future 3 u Zagrebu. Danas imate barkod, danas smo proizvod u dućanu, imate barkod. Jednog dana će na tom proizvodu biti RFID. Neće više biti potrebe za nekakvim slanjenjem barkod čitača na taj barkod da bi se ono čitao, neće trebati biti više optička vidljivost, nego će se raditi o tome da se jednostavno kada taj proizvod na kojem je RFID oznaka dođe u polje antene, oznaka pošalje svoj identifikator, recimo 1, 2, 3, 4, a onda se negdje u, recimo, na blagajni ili na nekakvom poslovnom sustavu kaže, aha, znači broj 1, 2, 3, 4 je, recimo, majica nekakva uđa. Tako da, to je princip. Već sada postoje mnogi dobri primjeri korištenja RFID tehnologije u gospodarstvu i svakodnevici. Jedan od njih su komunalna poduzeća koja tagovim označavaju kante za odvoz otpada. Kada se kupi smeće, onda je vrlo jednostavno sa RFID-om samo očitati kantu. Ta kanta se automatski poveže u bazi podataka sa korisnikom i na taj način se radi naplata. To je između ostalog i smjernica od Europske unije, dakle, to se već moralo napraviti i mora se raditi, dakle, i odvajanje smeća i sve. I zapravo RFID je tu recimo jako popularno već kod nas. U proizvodnji znam da su nekoliko naših tvrtki koje se bave proizvodnjom koristi baš u proizvodnom procesu RFID za optimizaciju same proizvodnje. U skladištima ga ima već dosta, također u tvrtkama, s time da se već većinom sad označavaju palete, dakle da se gleda ulaz, izlaz iz skladišta, dakle još na proizvodima nije. Premda još uvijek toga nismo ni svjesni, tehnologija radiofrekvencijske identifikacije svugdje je oko nas. Točnije, RFID se nalazi na osobnim iskaznicama, putovnicama, bankovnoj i tramvajskoj beskontaktnoj kartici, ključu od automobila te mobilnom telefonu. Za očekivati je da u sljedećih nekoliko godina imamo zapravo jedan boom
trgovina, bolnice su dve grane koje potpuno zadovoljavaju masovnu primjenu nove tehnologije, ne? Ali i druge grane, proizvodnja, logistika. Kao glavni preduvjet za snažnije korištenje bifida je taj da ne postoji nijedna druga tehnologija koja ga može zamijeniti. A bifid u istinu jest takva tehnologija. Drugi preduvjet je standardizacija, jel? Znači, mi smo sad došli već u doba kad je RFID dovoljno razvijen i standardiziran, ne, jel, da bi se međusobno svi razumjeli, govorili istim jezikom u primjeni, jel. Znači, standardizacija je jedan od velikih preduvjeta. Primjena ove tehnologije u poslovnim procesima olakšava i napređuje poslovanje, te time dugoročno donosi brojne uštede. Stoga su i više struke prednosti njezina korištenja. Vi ne samo što označavate taj proizvod, ne? Nego vi u stvarnom vremenu znate gdje je taj proizvod, u kojem je statusu, znači bez ljudskog rada, jel? Znači jako puno se štedi u korištenju RFID-a, jel? Faktički prepoznajte predmete bez da morate rukom brojiti, jel, znači obavljate poslovne procese puno brže, jel, možete pročitati od jedan put nekoliko stotina tagova, jel, dok bi to ručno trajalo satima. Rifica komunikacijom malog raspona tehnologija je koja omogućava međusobnu interakciju predmeta na pametan način. Dakle, da se inventura obavi u jednoj sekundi ili pak da se iz košarice svi proizvodi gotovo jednoglasno jave blagajni. Evo recimo jedan zanimljiv primjer gdje možete pratiti uz pomoć tehnologije neke vrijedne stvari koje vam netko isporučuje iz inozemstva. Ako se još poveže sa senzorom, onda možete znati u kakvoj vlagi ta tehnologija, da li se trese, da li je doživjela neki mehanički udar, da li je temperatura oko nje porasla. Sve te informacije dobivate na vaše osobno računalo ili na pametni telefon, i to je tehnologija koja zapravo omogućava da imamo pametne stvari. Očekivanja od drifi tehnologije u budućnosti su velika, jer procjenjuje se da će broj tagova u svijetu u idućih 5 godina narasti na 28 milijardi. Posebice će tome pridonijeti era Internet of Things-a i Big Data, u kojoj se već sada nalazimo, a u kojoj će biti označen gotovo svaki predmet